Evo ga, ajmo, naljutio sam se malo kako igram gluposti i vrijeme je da to ispravim. Malo sam kupreći kva riješen, malo sam ga išao zbuniti. Sad evo kakvi su komarci u Amsterdamu. Da. Komarilo si. Što sam se spetljio. Spetljio sam se. Zašto sam se spetljio? Spetljio sam se. Daj, molim te da vidim ovaj trenutak.
Daj, molim te da vidimo ovaj trenutak. Spetljao sam se, da imam tu. Znači, ocjena je crni malo bolji, crni malo bolji, crni malo bolji, crni malo bolji. Još uvijek crni B4, sam osjetio da možda mi nije potez, ali nema veze. Da, crni malo bolji, jednako. Ok, jednako. Mislim, ja bih tu uvijek bio rađe crne. E5 sam osjetio da možda mi ne treba u životu, jer sam ga ovdje dobro izblokirao. I da sad zapravo napuštam blokadu na damino krilu. Ajde, vidimo. Ne bi smio biti crni slabiji ovdje, ali... Da. Slabiji sam ipak. Ne mogu progurati pješaka. Kaže kraljem vamo, a? Nije mi to palo na pamet. Idem ispred pješaka, recimo to. Kaže jednaka pozicija. Remi. Ovako kako sam odigrao, sam se usosio dobro. Ajde. Šteta. Dobio sam duel u otvaranju, ali sam se raspao poslije. Ne, nešto baš... Baš u nekom trenutku odigram slabo. Čovjek i pješač će biti viška. Kako sam tamo? P5. Da, miša aktiviran kralja. Imam i taj konj F5, konj D6 i pada mi na A6. Nisam ti igrao D5. To sam razmišljao, ali... Da, kriva odluka. Pa dobro. Pješak više. Dva pješaka više. Konje pet, gdje će damo na D5. Pušta tog D1 da ustane, ova. Hajde. Šta sad? Ajmo, sad je valjda gotovo. Piši kući da ne kolju prase. Da. Evo još malo. Ajme još odigrat. Celtic. Ajde, evo Rangers. Da ne igram uvijek isto, evo dam B6. Da,
Na kraju bi 2B4 mi ideja odmah da vam kažem. Pa ne može jesti, jer to B8 i gubi gospođu. Zato je uzeo ovako. I sad ide vačarenje. A ne, sve je dobro. Nisam baš zadovoljan da mi se izvuku od mata. Uopće nisam zadovoljan. Gledaj, kreću još i ritmu partiju. Gotov sam. Strašno je. Ali kako je glupo odigrao tu. Da. Daj molim te da vidim ovdje. Kako nije ovdje mat. Stvarno. Stvarno ne mogu vjerovati. Samo da ovaj dobivene pozicije počnem dobivati i sve će biti easy. Znači, a to mi treba prakse. Ja snimim, odigram, snimim, pa onda 7 dana, 10 dana ne taknem ploču. Ali ovo ne veze. Moj problem. Moj problem. Kako ovdje sad nije mat? Nevjerojatno. Pa izgleda da nije. Samo sam... Ne izgleda da sam totalno dobijen, ali... Ništa. Nemam mata. Nemam neku C3. Ako igram C3, to B1 i nemam mata. Da. Mislim se iznervirao što nema mata, jer on to je sreća, ne igra on to jer on to vidi da nema mata, nego od jada. Ali dobro, moj problem. Da. Minus 1,5 pogod. Samo mi malo treba da tu tehniku dobijem i bit će okej. Ali, do tada, moram malo batine primati. Pozdrav svima,